U ovoj zgradi je znači kafić, a u drugoj zgradi je restoran. Da li će taj restoran biti saborski, sele li saborske službe ili će doći do miješanja svojstva? Dakle, pa ovdje postoji već restoran koji vrlo kvalitetno i dobro radi. Jedan dio naših ljudi će se pridružiti i raditi, koliko sam shvatio, zajedno sa osobljem ovog restorana. Biće, ja mislim, jedan izdvojeni prostor baš za saborske zastupnike. Ali još je to u fazi dogovora. Tražit ćemo rješenja koje su opet i najjeftinija i najfunkcionalnija. S obzirom da je taj prostor restorana isto tako vrlo velik, vidjet ćete ga sada kad završimo sa preskonferencijom, bit će tu sigurno, svi će biti zadovoljni. A parking, kako će dolaziti? Jel mogu parking imamo koliko? Jedno 50-ak mjesta. 50-ak mjesta, dakle to je više nego što smo imali, jer tamo smo imali nula. Pa ćemo samo vidjeti opet prema nekoj hijerarhiji, prioritetima i potrebama kako će se dijeliti te parking karte. Za novinare možda parking? Pa vjerojatno ćemo nešto riješiti za novinare. Novinare. Ja vidim da tajništvo naše emotivno je sretno kada se spominje da treba rješavati pitanja za novinare, ali naravno vi morate raditi svoj posao, kako što ste dobili i prostor naravno za rad, tako ćemo rješavati i pitanja parkiranja i svega. Najbolje što možemo. Trudit ćemo se pronaći rješenja koja će biti pravedna, da otprilike svi dobiju podjednako. Jesu li zastupnici? Moram pitati za malog čovjeka, hoće li dovoljno biti mjesta za službenike sabora, stručne službe? Dakle, u ovoj zgradi će biti oni koji su vezani za plenarnu sjednicu. Svi ostali službenici Hrvatskog sabora bit će u prostoru u Demetrovoj ulici. Dakle, neće oni dolaziti tu, nego će pitanja statusna saborskih zastupnika rješavat će se u tim zgradama. Dakle, jednostavno nismo našli dovoljno velik prostor da cijeli sabor prebacimo u jedinstvenu zgradu, nego ćemo ono što je u funkciji plenarne sjednice imati ovdje, a što se tiče ostalih djelatnika Hrvatskog sabora, bit će u Demetrovoj ulici, što mislim da je njima jednako dobro, možda i bolje da nisu u ovoj vrevi ovdje. S obzirom da ćete zauzeti ovdje 7000 kvadrata, hoćete li do neke mjere inkludirati vojsku, odnosno hoće li oni morati zbog sabora tražiti alternativne prostorije? To smo sve rješavali u dogovoru s Ministarstvom obrane, tu se želim zahvaliti ministru obrane, želim se zahvaliti Hrvatskoj vojsci i svima onima koji su pomogli u realizaciji ovog projekta. Oni su zaista i sve učilište, odnosno vojno učilište je isto tako jedan dio prostora napustilo i otići će u druge zgrade. Međutim, kao i uvijek, vojska je u funkciji države i pomogla je da napravimo ono što je najbolje za Hrvatski sabor, za u konačnici demokraciju, da institucija koja je od iznimne političke važnosti, to je predstavničko tijelo, zakonodavno tijelo, može normalno obavljati svoj posao. Dakle, hvala Hrvatskoj vojsci, hvala Ministarstvu obrane, puno su nam pomogli, pritom su se do određene razine malo morali stisnuti, ali koliko sam shvatio, ništa to neće promijeniti kvalitetu rada. Hoće li se sjednice skratiti onako? Da, radit ćemo, kao što sam rekao, od utorka do petka, od 9.30 do 19.30. Osim u iznimnim situacijama, vidio sam već da su neki zastupnici počeli to pokušali u stvari zloupotrebljavati, ali normalno kad imamo važne rasprave, kad je neka rasprava pri samom kraju pa ostane još dva ili tri zastupnika, normalno da ćemo produžiti onda za pola sata. Pa gledajte, kad će biti proračun, kad će biti neke jako važne točke, sasvim sigurno da onda nećemo inzistirati na 19.30. To nije dio poslovnika, to je jednostavno predlog predsjedavajućeg da osigura kvalitetu rada, ali bit ćemo fleksibilni. Kažem, nije 19.30 sad sekunda i onda moramo prekinuti. Hoće li se zbog rađenog lokalnog zastupnika i službu? Ne znam, vidio sam da je taj prijedlog došao, vidjet ćemo, nismo još o tome na predsjedništvu razgovarali, tako da vam ne mogu dati čvrsti odgovor. Jesu li zastupnici bili u obilasku ili će biti? Ne, nisu, ne, evo, ja sam bio prije kada smo dogovarali ovaj prostor ovdje, sa mnom su išli moji suradnici, tajništva, saborske službe, njima se isto tako još jednom želim zahvaliti jer su napravili do sada vrlo velik posao, a zastupnici će vidjeti kad dođe vrijeme.